se prvi predstaviti folklorno društvo Poljica. Mlađa folklorna skupina. Ovo su stvarno najmlađi, ali ima i mlađi u nekim drugim skupinama. Pozdravimo i Vrbničko kulturno društvo Frankopan i naravno mlade folklorne nade. Pratit ćemo sve pjesmom, pa tako i njih. Vrbničko kulturno društvo Frankopan. Isto tako pozdravit ćemo i one koji su sljedeći, a to bi trebao biti Kud punat. Je, trebao i je. Pozdravimo mlade, male, a velike, puntare i puntarke. I poželimo dobrodošlicu i sljedećoj mlađoj folklornoj skupini koja ide direktno prema vrhu, stiže s vrha. Bukaleti je sok, samo da znate. A spremna nam je i kulturno-umjetnička udruga Dubašnica, spremna je njihova mlađa folklorna skupina. Pozdravimo i njih. To što se oni okreću, to je vama naklon. Da, to se čekalo. Isto to dobit će i sljedeća folklorna skupina, dakako mlađa, jer mlađe skupine nastupaju. Kulturno društvo Iva Jelenović, Dobrinj. Kulturno društvo Iva Jelenović s Dobrinja, Vosri i Dotoka. Komu se ne more, nego priko potoka. Da, preko potoka ili Šoto nekako se uvijek stigne. Kulturno društvo Šoto Jurandvor. Pjesak iza Jurandvorce, Jurandvorke, Sopce. E, to su stvarno oni mali o kojima smo govorili. Mali, a veliki. O, možete? Mogu oni.
kulturno-umjetničko društvo Omišalj Ive Jurjević, dakle znamo po kome nosi ime, po jednom od utemeljitelja Krčkog festivala. Spremni su? Aha, da se maknemo, da oslobodimo prostor temperamentnim tancuricama. Pjesak za naše Omišljane, Omišljanke. Vidjet ćemo vas vrlo brzo i u mimohodu i u večerašnjem nastupu. Ostalo je kulturno društvo Kornić. Zagrijavanje. Pjesak i za naše male, mlade, velike. Svima smo rekli male, velike nade, pa ćemo i za naše Kornićare. I vidjeli smo mimohodu svih 9 mlađih folklornih skupina koje će večeras nastupiti, ove druge i posljednje večeri. Vidjeli i čuli, i sopile i sopele i njih. Dakle,